Fakultet zdravstvenih studija iz Mostara tijekom proteklih nekoliko godina znatno je unaprijeđen. Kvalitetnije obrazovanje za studente, ali i vrhunska oprema za rad, samo su dio onoga što su ostvarili kao sudionici Tempus projekta CC Nurka. Zahvaljujući sudjelovanju u ovom projektu dobili smo 16 kompjutera, 4 laptopa, dobili smo jedan Phantom, odnosno lutku sa procesorom u vrijednosti od 20.000 eura i niz drugih pomagala koje ćemo iskoristiti u kabinetu za izvođenje praktičnih vještina i nastave. Pored Fakulteta zdravstvenih studija iz naše zemlje, suradnju su ostvarili i s fakultetima iz inozemstva, što je doprinijelo prilagodbi nastavnog programa i razmjeni studenata. Znači da smo definisali ishode učenja za zdravstvene fakultete, u stvari koje vještine i znanja studenti zdravstvene njega treba da imaju kad završe svoj fakultet. To smo mečovali sa svim programima, odnosno predmetima u okviru programa, tako da su svi predmeti morali da se prilagode konačnim izlaznim ishodima. A ideja je sljedeća, da tačno svaki student koji završi jedan zdravstveni fakultet ima određene vještine i znanja koje su u skladu sa nekim od dobrim preporukama Europske komisije, odnosno specijalne direktive Europske komisije. Promjene su uvidjeli i studenti. Što se tiče prilagodbe praktičkog dijela, puno bolje je usavršeniji. Naši studenti razvili su puno bolje vještine u vezi praktičnog dijela. Naš kabinet je dobro opremljen. Vidno zadovoljni uspjehom ovog projekta, na Fakultetu zdravstvenih studija uskoro planiraju aplicirati na nove. Mi smo svi svjesni gdje živimo, kakve su naše gospodarske prilike i samim tim i financijske okolnosti. Dakle, iznimno loše, iznimno skromne, tako da apliciranje na europske projekte je zapravo naš jedini način ili jedini put ka poboljšanju. Završnica projekta u kojem sudjeluju nešto više od 4 godine upriličena je predavanjem eminentnih stručnjaka iz Belgije.